jako. Sad tek negdje kroz 12. mjesec ćemo i... Prijave nekakve će biti. Ne znam točno datum, samo će biti u siječnju. U siječnju će biti početkom ili... Početkom, tamo oko Sisveta, nego Sveta tri kralja. Kužim, super, onda ću pogledat to. Dragi svi, dobrodošli u rubriku 360 stupnjeva. Sa nama je danas Martina Tomčić. Martina, lijepi pozdrav. Pozdrav, drago mi je da ste došli. Evo, ako si spremna, možemo početi. Ja sam uvijek spremna. Može. Evo, za početak, opiši se u nekoliko riječi. What? Glasna, nestrpljiva i strpljiva. Super. Kako započinješ svoj dan? Buđenjem djece, odnosno mlađe kćeri, pomažem im oko doručka za školu, sjedam u auto, vozim kćer u školu i onda dolazim na najdivnije mjesto na svijetu. Znači uvijek je radno, jel tako? Uvijek je radno, uključujući čak i vikende. Ja ne volim kad ljudi kažu ono, a super, evo petak, ja se uvijek pitam šta se dešava petkom, a da je drugačije u odnosu na ponedjeljak ili srijedu. A kako provodite svoje slobodno vrijeme kad ne radite? Slobodno vrijeme, pa slobodnog vremena gotovo da i nemam, ali ajmo reći da se trudim maksimalno biti sa obitelji. To bi bio nekakav moj idealan oblik provođenja odmora. Odmora, tako je. Koja je tvoja neizbježna rutina prije početka svakog koncerta? Ha, što sam starija, manje je vremena za rutine. Kad je čovjek mlad, onda još nekako živi tu ideju da će ti određena rutina osigurati razinu izvedbe. Svi mi pjevači se trudimo na dan koncerta minimalno govoriti, znači opterećivati glasnicu, piti dovoljno vode, ne jesti pretešku hranu, ponavljati tekst, ali sad baš imam, da imam nešto bez čega ne bih mogla izaći na koncert ili predstavu, ne. Kužim. Kada biste mogli pjevati duet s bilo kime, s kim biste ga pjevali? Oh, koja teška pitanja. Ne, ja ne mogu na to pitanje odgovoriti, tako da me pitate koje od moje dvoje djece više volim. Sasvim sigurno ima jako puno fantastičnih pjevača, fantastičnih umjetnika, što iz klasične glazbe, što iz popularne glazbe, s kojima bi mi bila čast nastupati. Jeste li inače tremaš? Ako jeste, kako prevaziđate tu tremu? Kako kada? Jedan period života sam bila strašan tremaš, onda sam jedan period života nisam uopće bila tremaš, onda sam u jednom periodu života kombinirala. Trema je jako nezgodna stvar, pogotovo ako je blokirajuća. Mislim da nitko nema nekakve sad isprobane šeme, ali postoje tehnike disanja koje barem tu tremu uspiju staviti koliko toliko pod kontrolu da nam ne preuzme tijelo. Koji savjet biste dali mlađoj sebi? Sebi mlađoj? Pa moram priznati da bi joj dala savjet, živi upravo tako kako živiš, na greškama ćeš učiti, učit ćeš na najteži mogući način, ali kad naučiš to je cjeloživotno. Jako dobar savjet, to je baš jako dobar savjet. Koliko je zapravo bitan talent, a koliko red, rad i disciplina u pjevačkom svijetu? Uvijek se poigravam nekako s tim brojkicama i te brojkice na osnovu mog životnog iskustva se mijenjaju. Ovog trenutka bih rekla da je talent potreban na početku, dakle da zasijemo, da se izdvojimo iz nekakve mase i ukoliko želimo ući u top 10. Uvijek to uspoređujem sa tenisačima, na ATP turnirima je tisuće fantastičnih tenisača, svi jednako puno treniraju, svi imaju jednako dobre trenere, svi su posvećeni tomu što rade, ali samo je njih par u top 5. Koji imaju ono nešto. Koji imaju ono nešto, X faktor, odnosno talent. Međutim, da li ćemo i sve ove druge prozvati lošim tenisačima, nećemo. Slično je i sa izvedbenim umjetnostima, dakle talent je bitan, ali nije presudan. Presudni su red, rad i disciplina. Super. Kada biste mogli živjeti bilo gdje na svijetu, gdje biste živjeli? Negdje gdje je toplo, gdje je more, gdje je pjesak, gdje je jako malo ljudi, gdje muž može loviti ribicu, a ja kokose sa drveta i tu su negdje djeca. To bi bilo to. Super, i na ležaljci fino usput. Pa, bojim se da na pustom otoku jako puno ljudi rade, da bi si osigurali nekakvu svakodnevicu, ali bilo bi vjerojatno i trenutak za ležaljku. Može li svatko naučiti pjevati? Može. Kategorički da. Evo, Husar Tomčić škola pjevanja to zbilja potvrđuje već 10 godina. Kada ne znamo pjevati, nije u pitanju ono što se kolokvijalno kaže da sam bez sluha. U pitanju je naprosto kriva postavka glasa koju
s kojom se rađamo doduše, dakle sa ispravnom postavkom, ali kroz život ju malo znamo zaboraviti, pošto masu stvari kroz život ili krenemo u krivom smjeru ili zaboravimo. Tako da doista svatko može naučiti pjevati. Odlično, to je dobra vijest. Koji je vaš životni moto? Moj životni moto je jednostavno, život je lijep, nakon noći uvijek sviće dan i uvijek ćemo ponovno ugledati sunce. Dakle, ono, vječiti pozitivac. Super, optimizam nas hrani sve. Apsolutno. Kada biste mogli provesti dan u tuđim cipelama, odnosno kao neko drugi, ko bi to bio? Evo, prva stvar koja vam pada na pamet. Niš mi ne pada na pamet. Baš da budem u tuđim cipelama, baš da probam nešto drugo. Znam. Joj, evo, to mi je prvo palo na pamet, ali isto vremeno bi bilo strah. Bit ribar na onim velikim brodovima u sjevernim morima koji love rakove. Wow, to je jako fora odgovor. Ali bilo bi me strah onih ogromnih valova. Da. Koje kvalitete mora imati profesionalna operna solistica? Pa ja bih rekla disciplinu i dosljednost i enormnu ljubav prema glazbi i prema specifičnom radu u jednoj sredini kao što su kazališta, dakle rad u ansamblu. Jer vrlo često u tom procesu stvaranja neke stvari baš nisu najugodnije, ne idu onako kako bi čovjek htio, ali onda nas ta ljubav prema tom poslu čupa da ipak izdržimo. A ona dosljednost i rad, mislim da je to zapravo prisutno u svakom poslu ako čovjek želi biti uspješan. Pogotovo u umjetničkom. Ljudi često kažu za umjetnost da su umjetnici negdje u nebu, da uvijek, ali ja mislim da vrhunski umjetnik si baš to ne može dopustiti. Vrhunski umjetnici su šljakeri kao da. Na nekakvoj baušteli. Da, slažem se. Vaše top 3 kultne opere? To smo neki dan imali mi kolege igru na Facebooku, tako da ću vam ponoviti 3 opere koje sam tad iz prve izbacila. Znači, prva je bila Parsifal, druga je bila Toska i treća je bila Boris Godunov. Super, odlično. Evo, i za kraj mi recite što ćete prvo napraviti kad intervju završi? Pogledat koliko je sati, popit čašu vode, porazgovarati s mojim Ivanom Husar kakav nam je danas plan u Husar Tomčić školi i onda biti sa mojim predivnim polaznicima. Odlično. Evo, dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jedne rubrike 360 stupnjeva. Martina, hvala vam puno što ste bili s nama danas. Hvala na dolasku i pozdrav svima koji gledaju studentsku televiziju. Eto, bok!